Hoće li Dinamo napokon dobiti novi stadion? Konkretnog odgovora na ovo pitanje još nema, ali postignuti dogovor između grada, vlade i crkve djeluje obećavajuće. Vlada, grad Zagreb i Zagrebačka nadbiskupija postigli su dogovor o izgradnji novog stadiona na Maksimiru, po kojem će crkva odustati od zahtjeva za povratkom nekretnina na spomenutoj lokaciji, a zauzvrat će dobiti 10 drugih lokacija u glavnom gradu, priopćeno iz grada Zagreba. Sporazum između te tri strane trebao bi biti potpisan do kraja sljedećeg tjedna, a nakon toga bi cijela priča s Maksimirom konačno mogla krenuti. Vlada Republike Hrvatske i grad Zagreb obvezuju se u sljedeće 2 godine osigurati preduvjete za izgradnju ili rekonstrukciju 10 crkava ili drugih objekata Katoličke crkve u Zagrebu na lokacijama Botinec, Sveta Klara, Podbrežje, Jakuševec, Blato, Jelkovec, Sopnica, Sesvetska sela, Sesvetski Kraljevac, Kajzerica, Špansko Zapad i Trnjanska Savica, ističe se u priopćenju grada Zagreba. Ovime je riješen imovinsko-pravni spor oko zemljišta na Maksimiru koji traje čak od 1997. godine. Unatoč dogovoru između ove tri strane, do izgradnje novog Maksimira u najboljem slučaju čekat će se do jeseni 2025. godine, a otvoren bi mogao biti tek 2028. godine. Naime, Dinamo bi, dok se Maksimir ruši i iznova gradi, svoje domaće utakmice igrao na stadionu Kranjčevićeva, no i stadion Kranjčevićeva zahtjeva svoju renovaciju kako bi se na tom stadionu mogle igrati utakmice europskih natjecanja te utakmice Hrvatske nogometne reprezentacije. Zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević u srpnju prošle godine predstavio je projekt Kranjčevićeve i rekao da radovi kreću u proljeće ove godine. Oni će sigurno kasniti jer nakon rješenja Državne komisije za kontrolu javne nabavke mora biti raspisan novi natječaj koji bi mogao trajati do 2 mjeseca. Najrealniji ishod je taj da će prvi bager na stadionu Kranjčevićevoj ući krajem 2024. godine, a rekonstrukcija stadiona prema najboljim prognozama mogla bi trajati oko godinu dana. Kranjčevićeva će primati do 12.000 gledatelja i zadovoljavat će 4. UEFA-inu kategoriju, a rekonstrukcija bi koštala oko 20 milijuna eura. Osigurali smo novac u proračunu. Investicije će biti primarno iz proračuna, nadamo se sufinanciranju i od UEFA preko HNS-a. Imali smo i niz sastanaka na tu temu. Što se tiče cijene, naše procjene su da će ona biti nešto manja od 20 milijuna eura, a stadion će ostati u vlasništvu grada. Ovo je ogroman iskorak za sportsku infrastrukturu grada Zagreba. Stadion ima bitnu nogometnu povijest, u centru je grada i dobro je povezan javnim prijevozom, istaknuo je Tomašević. Što se tiče novog stadiona na Maksimiru, on bi koštao oko 60 milijuna eura. Projektirao ga je Oto Barić, a kapacitet stadiona trebao bi biti oko 34.000 sjedećih mjesta. Stadion bi bio u potpunosti natkriven i zadovoljavao bi 4. UEFA-inu kategoriju. Imao bi parking na 2 etaže, klubski fan shop i muzej, te veći broj modernih VIP mjesta. Stadion ne bi imao atletsku stazu, pa bi navijači bili u sami rub terena, što bi bio pravi plavi pakao za svaku gostujuću ekipu. Prema riječima gradonačelnika Zagreba, Maksimir bi se financirao privatnim novcem. Novi stadion će se financirati privatnim, a ne javnim novcem. Vjerujem da će postojati interes privatnih investitora. Nećemo se koristiti javnim novcem za stadion u Maksimiru, istaknuo je Tomašević, što znači da novi stadion Dinama grad Zagreb neće koštati ništa. Što će biti od cijele ove priče, ostaje nam da vidimo nakon potpisa sporazuma između grada, vlade i crkve krajem sljedećeg tjedna.